Kad govorimo o gospodinu Žiniću, red je da se prisjetimo da ovo nisu prve informacije o njegovim nedopuštenim potezima. Prije nekih 2 godine slao je policiju u novinarske redakcije. Prije godinu dana imali smo u režiji gospodina Žinića korona partiju. A danas vidimo da se radi o osobi koja je praktički cijelu svoju političku karijeru na ovaj ili onaj način zloupotrebljavao svoju poziciju kako bi sebi i sebi bližnjima osigurao imovinsku korist koja mu ne pripada. Svatko ko ima volje pogledati u kazneni zakon, vjerojatno će naći barem jednu kvalifikaciju za njegovo ponašanje. Dakle, gospodin Žinić mora otići. Ako neće otići prije izbora, onda će se smjena tog gospodina dogoditi tamo. Sve ovo što su mediji objavljivali u zadnjih nekoliko dana zaslužuje da se Državno odvjetništvo Republike Hrvatske time pozabavi. U velikoj mjeri čak se ne mora ni previše truditi. Dovoljno će biti da iz arhive pogleda nekoliko zadnjih izdanja novina i sve će biti jasno. Ako ima volje, počet će raditi odmah, ako nema volje, biti će samo još jedan dokaz da je HDZ stavio svoju šapu na institucije i da ih aktivira samo kada je to njima pomoć. Premijer Plenković spominjao je medijsku histeriju, govoreći o slučaju Žinića. Pa ja ne vidim histeriju. Ponovit ću još jedno. Radi se o čovjeku koji je slao policiju u novinske redakcije. Radi se o osobi za koju znamo da je organizirala korona partiju. Sada vidimo, evo i kolega je govorio, da se radi o čovjeku koji je dobio nekretnine po zakonu koji u tom trenutku još nije bio na snazi. Nekretnine koje su u tom trenutku bile na okupiranim područjima. Sada vidimo kako je imao svoje, a živio je u državnom, de facto oduzimao nekome kome je ta nekretnina možda bila potrebna. Dakle, sve što gdje god zagrebamo u slučaju gospodina Žinića, vidimo da je bilo postupanja koje je bilo protuzakonito, bilo na drugu zakonu.